Uz ovakve zvukove i prizore, kostimografiju i spektakularnu scenografiju stare Kliške utvrde, te pomno odabranu glazbenu podlogu i najmanje maštoviti lako su se mogli prebaciti nekoliko stoljeća unatrag u 1532. godinu. U nemirna vremena kad su Osmanlije poharali pola Europe i lako gazili jake vojske, ova je utvrda nadomak Splita odoljevala njihovim napadima 2,5 desetljeća čuvajući i braneći kršćanstvo. Istaknutu ulogu u obrani Klisa, time i Solina i Splita imao je Petar Kružić, kapetan i knez Kliški koji je zajedno sa svojim uskocima odoljevao brojnim turskim napadima i opsadama. Stara je Kliška tvrđava, prema nekim saznanjima građena još u doba Ilira, a u 9. stoljeću mjesto odakle se jedno vrijeme upravljalo državom i gdje je stolovao hrvatski knez Trpimir. Nakon desetljeća i desetljeća zaborava ponovno je oživjela. Oživjela je zahvaljujući u prvom redu nekolicini entuzijasta, razvojačenih hrvatskih branitelja, koji su se poznati kao Kliški uskoci prije 5,5 godina odlučili vratiti joj nekadašnji sjaj i slavu. Odlučili su otrgnuti zaboravu ovaj važan dio hrvatske povijesti. Jedno malo mjesto na razmeđi priobalnog i otočkog dijela Dalmacije u odnosu na ovaj svijet Zagore, odnosno početka kontinenta, je susretište, ono spaja. Ono ne samo da u sebi nosi nacionalnu poruku, nego prije svega nosi ljudsku poruku koja se tu zapravo toliko snažno ukorijenila da evo mi danas pokušavamo dozvati u ponovno jednu svijest koja je tada branila europsku civilizaciju. Poslije nekoliko godina planiranja, zalaganja i upornog rada, Kliški uskoci su organizirali trodnevni spektakl u ovom malom dalmatinskom mjestu koje je donedavno bilo poznato samo po dobroj janjetini sražnja, dok je utvrda na Hridi u srednjem vijeku poznata širom Europe bila prepuštena zaboravu. Okupili su se podno Kliške utvrde večer prije uskočkog boja za oslobođenje tvrđave od Turaka vitezovi iz cijele Hrvatske zajedno sa Kliškim uskocima, pa su se postrojili, a pozdravio ih admiral Ante Urlić, zapovjednik Hrvatske ratne mornarice. Kao hrvatski vojnik, dragovoljac, admiral, domoljub, boravak na ovom mjestu natopljen poviješću hrvatskog naroda ispunjava me čvrstinom neizmjernog poštovanja. Klis je minsko mjesto hrvatske povijesti i simbol ustrajnosti, časti, slobode i domoljublja. U podnožju tvrđave na Megdanskom sajmištu trajao je sajam starih obrta i zanata s tradicijskim proizvodima, na kojem se moglo vidjeti kako se, na primjer, nekad kovao novac, kakva je bila ondašnja moda ili kako je izgledao vrtuljak za djecu. U podnožju, kad su podignuti šatori, zvone viteški mačevi, puca se iz pušaka i kubura. Znači, tako se radilo u srednjem vijeku, hladnim kovanjem. Ovo je grb Kliških uskoka, znači piše Kliški uskoci na latinici glagoljici i s druge strane glagoljica cijeli alfabet. Prvi put je manifestacija, čekali smo 4 godine na ovo i upravo zato kovanica. Ovdje su uglavnom sve naši proizvodi. Glavna djelatnost je građevinska limarija, ali u slobodno vrijeme kao hobi su viteške kacige, mačevi, viteški oklopi. Je li taj oklop zaista bio takav ili je to... Da, takav, možda neke sitnice smo malo prilagodili današnjoj tehnologiji, ali on je bio takav, teži oko 42 kile. Teško je u njemu hodati, a kamoli se boriti, to sam osobno isprobao. Klišku je tvrđavu druge večeri ove trodnevne fešte pohodilo na stotine posjetitelja, kako bi se podsjetili i na licu mjesta naučili kako je našim precima bilo živjeti prije 500 godina. U izvrsnom scenskom prikazu u kojem su najprije Turci na prevaru zauzeli tvrđavu, a potom je kapetan Petar Kružić na povratku iz Vatikana ponovno osvojio, uživali su i mladi i stari, kao i mnogobrojni turisti. Kako bi oživjeli duh i djelo svojih predaka, sudionici ovog uprizorenja pazili su na sve detalje odjeće, obuće, običaja, oružja, a pored udruga u glumu su se uključili i najmlađi Klišani.
Ovo je prvi korak u oživljavanju dijelića slavne hrvatske povijesti, a Klis bi se, zahvaljujući ovakvim manifestacijama, mogao prometnuti u još jedno dalmatinsko turističko središte. Njegovu je vrijednost prepoznala i Europa, pa je tako iz predpristupnih europskih fondova za obnovu tvrđave izdvojeno 1 milijun kuna. Znatna sredstva izdvaja i Splitsko-dalmatinska županija. Za tekuću godinu je iz proračunskih sredstava osigurano 700.000 kuna. Slavna hrvatska povijest zaslužuje upravo ovakve manifestacije i događaje, a i onda uz čuvanje svoje povijesti, kulturne i povijesne baštine, isto tako je važno i kao turistička atrakcija. Posebno ova tvrđava koju mi želimo i oživiti i uloženim sredstvima, prvo rekonstruirati je, obnoviti tvrđavu i onda je staviti na raspolaganje. Ovo je naš oltar domovine i želja je da svaki turist koji dođe ovdje u Split i ovo područje dođe na Klišku tvrđavu. Možemo ovu prošlost iskoristiti da dokažemo da poštujemo naše stare radi naše budućnosti i budućnosti naše djece. Svak može spustiti samo da vidite ovu tvrđavu, logično je da ona može pružati gospodarski oporavak cijelog ovog kraja. Očigledno da dugi niz godina je ovo prilično zamrlo. To je glavna svrha održavanja ove manifestacije i ja sam uvjeren da će se to nastaviti održavati i da će prerasti jednu tradiciju. Klišani su ponosni na svoju tradiciju, ali nekako i sve skupa treba povezati. Nakon svake pobjede zvonila su zvona u Vatikanu i to je nekada bilo, to je protagonisti ove priče, oni su bili legendarni junaci toga vremena i mi dan danas živimo i rado se sjećamo svega toga, a evo naša je želja i namjera da na račun tih naših starih izvučemo nešto za budućnost i učinimo boljitak našem kraju i cijeloj domovini. Plan je da se tvrđava uz konzervatorski nadzor potpuno obnovi, a Providurov stan na istočnom dijelu postane protokolarni centar Splitsko-dalmatinske županije gdje će biti primane strane delegacije. Istočni dio Providurovog stana je u fazi izgradnje. Zapadni dio Providurovog stana očekujemo veliku pomoć Županije Splitsko-dalmatinske. Znači i iz predpristupnih fondova smo dobili 138.000 eura. Također očekujemo pomoć od Županije od 700.000 kuna, 200.000 kuna Ministarstva kulture i tako da bi taj zapadni dio Providurovog stana pretvorili u protokolarni centar Županije Splitsko-dalmatinske. Kliški uskoci, kao čuvari povijesti ove kamene utvrde oko koje su se otimala carstva, odlučni su otrgnuti je zaboravu i učvrstiti njeno povijesno značenje za Dalmaciju, Hrvatsku i Europu. Prvi put organiziramo iskustva od ove godine, sigurno ćemo dogodine ćemo puno bolje, vjerujem puno više. Mi koji imamo ambijent, imamo sve, a sidimo ništa ne radimo. To je bio jedan od motiva koji nas je potaknuo, a uz to prebogata kulturna baština koja mi u Klisu je tu posjedujemo. Mi jednostavno ne znamo šta bi prije počeli pričati. Odlučili smo se za ovu priču iz 16. stoljeća, vrijeme Petra Kružića, mislimo da je to jedno najslavnije vrijeme. I znači kroz 5 godina sustavno radi i plod je to. Gledali smo, stvarno je bilo interesantno, tako da je bilo ugodno, baš lijepo. Pa interesantno je bilo, zaista čini mi se za ovo podneblje u sredinu da je ovo odličan potez s obzirom da je usred ljeta i mislim da trebamo voditi mlađe generacije. Pa dobro je, dobro je kad bilo više puta da se oko isto sastavimo i da se veselimo i da se sjećamo naših starih uspomena. Prvi put je odlično, vjerojatno još malo par stvari oko manje svijeta da bude ili da se bude organiziranije, moglo je biti stvarno lijepo. U nekim trenucima je bilo malo neugodno, ali bilo je super. Jesi učila u školi o kliškim uskocima? Nisam još. Na
Znači ovo ti je sad prvi susret zapravo. Da. Tamo oko Zagreba sam gledao nekoliko ovih viteških, ovaj je definitivno najautentičniji, najbolji i ima ono, evo, klinci su oduševljeni. Bio je veliki strah i sve u ljudima i bojali su se. Nema mi se šta ne svidi, sve je bilo dobro. Sve je bilo više nego dobro i što je najvažnije, trebamo čuvati hrvatsku baštinu. Ponositi se s onim što su naši stari napravili, čuvati, a ne srljati, onda ni ne treba. Pa u biti ova prisnost cijele scenografije i publike. Mislim da je to neki način dobar da se osobno doživi sve to, iako nisi dio te glumačke ekipe. Jedna suvotična, statična, posjećena, onjovića, ovišena. Ja posadim lubenice, pod pravode studenice, nadati se baba gora i odnete dvoje kola.